Ono što veliki broj vas naravno brka, nije isto ona kuhinska standardna soda bikarbona koju koristite u kuhanju, medicinska soda bikarbona. Medicinska soda bikarbona je pročišćeni oblik sode bikarbone koji vi želite koristiti za zdravstvene blagodati. Jeste me shvatili? Medicinska soda bikarbona je drugačija od nečega drugoga. Ona je alkalna u tijelu, dakle značajno može pomoći u našem zdravlju samo ako je koristimo u preporučenim dnevnim dozama. Zbog alkalnosti ili lužnatosti soda bikarbona koristi se za reguliranje kiselosti hrane. Stoga nije neobično da sodu od davnina koristimo kao prvo pomoć kada je riječ o škaravici i podizanju kiseline iz želuca. Osim za oralnu upotrebu, soda bikarbona je odlično prirodno sredstvo za čišćenje svih površina u kućanstvu, te se često koristi u kombinaciji s jabučnim octom. Unatoč brojnim dobrobitima, poželjno je sodu bikarbonu konzumirati unutar normalnih granica, jer ipak predstavlja blago abrazivno sredstvo. Ovo je također poželjno kod sode bikarbone u raznim formama i to ono što vam želim napomenuti i kasnije ću vam reći. Soda bikarbona je neumjereno korištenje, kao bilo koje neumjereno korištenje i bez razmišljanja može vama i pogoršati zdravlje. Međutim, primjereno, normalno konzumiranje i sode bikarbone može imati blagodati, rekli smo, ne samo za vaše generalno zdravlje, nego koristi u samome kućanstvu. Soda bikarbona može smanjiti bolove u mišićima i kronični umor. Pogoduje svima koji se bavi sportskim aktivnostima ili težim fizičkim naporima svaki dan. Za vrijeme težih fizičkih napora u mišićima se proizvodi mliječna kiselina. Ona povećava razinu kiselosti u krvnim žilama i mišićima. Soda bikarbona smanjuje kiselost, a time i olakšava fizičke napore. Ukoliko redovito imate začepljeni nos, upalo sinusa ili rinitis, možete nabaviti otopinu na bazi sode bikarbone te inhalirati. Na ovaj način smanjujete upalu i pomažete bolje prohodnosti gornjih dišnih puteva. Za liječenje začepljenog nosa pomiješate 1/4 male žličice sode bikarbone i 1/4 male žličice soli u 200 ml tople vode. Sve lijepo dobro promiješajte, upotrijebite špricu, jednu nosnicu lagano pritisnite, a u drugu nosnicu malo stavite otopine. Ostavite da se isuši i ponovite 3 puta. Nakon što završite, slijedite isti postupak sa drugom nosnicom. Dakle, vi kada koristite sodu bikarbonu, primjerena je da će vam više snage, energije i one vaše sportske, teške ili bilo koje fizičke aktivnosti ćete obavljati lakše. Za inhaliranje se može se koristiti za pročišćavanje nosa, samo naravno ne smijete pretjerivati. Otopina vode, sode bikarbone čak i sa malo soli, lijepo promiješano, izvučemo u špricu, stavimo jednu nosnicu, drugu nosnicu i to možemo ponavljati do 3 puta i recimo možda par puta dnevno i to samo možda nekoliko dana. Nećemo kombinirati ovo očepljivanje nosa, 15-20 dana zaredom. Umjereno, pristojno korištenje sode bikarbone i za infekcije gornjih dišnih puteva može vam itekako pomoći. Bubrežni kamenci su tvrde naslage od soli i minerala koji se formiraju u bubrezima. Kada urin postane koncentriran, minerali se kristaliziraju i drže zajedno. Budući da su bubrežni kamenci povezani sa visokom razinom kiselosti u mokraći, soda bikarbona može pomoći da urin bude manje kiselkast. Pomaže spriječiti stvaranje bubrežnih kamenaca i otopiti postojeće. Soda bikarbona pomaže kod liječenja gljivičnih infekcija stopala te kod prirodnog olakšanja opeklina od sunca. Pomiješajte u jednakim omjerima 1 malu žlicu vode i 1 malu žlicu sode bikarbone. Napravite pastu i nanesite na oboljela područja, a studije pokazuju da soda bikarbona smanjuje rizik od infekcija mokraćnog sustava. Koje su još zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja sode bikarbone? Prije svega, soda bikarbona ubrzava zacjeljivanje čira na ustima. Jedan od načina ozdravljenja je nanošenje paste od sode bikarbone. Osnovna priroda ovoga sastojka štiti osjetljivu sluznicu usta od traume i uništava bakterije. Otopite 1 malu žlicu sode bikarbone u pola šalice tople vode i isprati usta otopinom. Soda bikarbona se može koristiti kao prirodni dezodorans. Soda bikarbona ima dobru sposobnost apsorpcije ulja i mirisa, te tako sprječava nastanak bakterija. Ako zbog zdravlja želite na neko vrijeme prestati koristiti antiperspirante, soda bikarbonu možete koristiti kao prirodni dezodorans.
Kistom za šminku nanesite sodu bikarbonu ispod pazuha, a ako želite da ljepše mirišite, dodajte kap svog omiljenog eteričnog ulja, a ne preporučuje se osobama sa jako osjetljivom ili nadraženom kožom. Soda bikarbona čak ima pomoć kod mogućnosti i sprječavanja ne samoga raka, nego nuspojava nakon kemoterapije. Lijekovi protiv raka i kemoterapije uzrokuju niz nuspojava, a neki od ovih nuspojava uključuju probleme sa ustima i sa grlom. Postoje lijekovi za kemoterapiju koji trebaju alkalna stanja da u drugi postaju toksični u kistelnom okruženju. Ako se promjena grla i usta dogode nakon promjena kemoterapije, isperite usta mješavinom od 1/4 žlice sode bikarbone, 1 šalice tople vode i 1/8 žlice soli. Za liječenje akni prištića pomiješajte 1 žlicu sode bikarbone s dovoljno vode da formirate pastu. Nanesite na zahvaćena područja i ostavite da ostoji 2 minute prije nego što isperete hladnom vodom. Soda bikarbona pomaže zdravlju vlasišta i uklanja perut. U dlan stavite šampon koji koristite i umiješate 1 malu žlicu sode bikarbone. Promiješajte i stavite na kosu i vlasište. Isperite nakon par minuta. Pomiješajte 1 žlicu sode bikarbone s limunovim sokom. Nanesite smjesu na vlasište i ostavite da ostoji 3 minute prije ispiranja. Ponovite ovaj tretman jednom tjedno. Soda bikarbona za mršavljenje. Iako soda neće uzrokovati mršavljenje sama od sebe, može pridodati vašim naporima i ubrzati sam proces mršavljenja. Konzumacija sode bikarbone i limuna će osim čišćenja organizma i poboljšavanja probave također utjecati na izbacivanje masti iz organizma. Kombinacija sode bikarbone i limunovog soka će ujedno osigurati više energije tijekom dana i pomoć pri redovitom vježbanju. Evo vam informacije, šta kažete moji dragi gledatelji, pomoć kod zdravlju kose, zdravlju vlasišta, više energije, specijalno vam je dobra za sve vas, rekli smo, koji se bavite težim fizičkim naporima, sportskim aktivnostima, soda bikarbona vam može pomoći. Što još radi soda bikarbona kada je koristimo u pravilnim, prirodnim, normalnim omjerima? Prije svega, soda bikarbona je sposobna čistiti organizam i raditi jednu pravilnu detoksikaciju. Mnogi su tijekom konzumacije sode bikarbone zamijetili čišćenje organizma te izbacivanje mnogih štetnih tvari kroz urin. Putem zapravo ovih najjednostavnijih vrsta korištenja sode bikarbone i vode. Ono što možemo reći, za temeljnu detoksikaciju poželjno je konzumirati sodu, bikarbonu i vodu maksimalno 10 do 15 dana zaredom i to se najčešće radi u 200 ml vode se razmuti 1 mala žlica sode bikarbone dnevno. To se lijepo popije i koristi se recimo 10 do 15 dana zaredom i nakon toga obavezno, jer se radi tolika ista pauza, može čak i malo više. Soda bikarbona se može koristiti kao prirodna alternativa pilingu za lice. Njega je vrlo jednostavno napraviti. Sa 3 mjerice sode bikarbone pomiješate sa 1 mjericom vode. Mješavinu utrljajte nežno knužnim pokretima na lice i isperite mlakom vodom. Ipak se ne preporučuje korištenje ovog pilinga više od 1 tjedno jer može poremetiti pH ravnotežu kože. Rekao sam vam, umjereno korištenje sode bikarbone je u redu. Najčešće se smije koristiti oralno u recimo 200 ml vode, 1 mala žlica sode bikarbona se promiješa i popije. Ali tu sodu bikarbonu koju ćete vi piti zajedno sa vodom nećete konzumirati brzo i odjednom, nego ćete pomalo pijuckati, recimo 30 minuta, sat vremena pomalo sode bikarbone i vode, jer će na taj način imati najbolje zdravstvene blagodati. To je sve naravno dokazano u velikim broju zdravstvenih studija. Soda bikarbona za opekline od sunca. Previše sunčanja, pogotovo na visokim temperaturama, često rezultira opeklinama od sunca, koje mogu dugotrajno oštetiti i povećati rizik od raka kože. Soda bikarbona u kupki izvlači vrućinu iz kože nakon sunčanja. Kako napraviti kupku sa sodom bikarbonom? U kupku dodaj 150 g sode bikarbone i otprilike 15 do 20 kapi eteričnog ulja od lavande. Ova kupka će hladiti kožu i istovremeno izvlačiti vrućinu i smirivati upal. Soda bikarbona za zube. Soda bikarbona je najpoznatiji prirodni izbjeljivač za zube, ali za sve koji nisu znali kako je koristiti, donosim vam postupak. Vlažnu četkicu za zube umoči sodu bikarbonu i njome operi zube.
Osim što ćete izbijeliti zube, ublažit ćete i mrljice nastane od hrane i pića. Karakteristika sode bikarbone je neutraliziranje mirisa, pa im u posebnim prilikama možeš koristiti kao osvježivač daha. Može se kombinirati sa kokosovim uljem i napraviti prirodnu pastu za zube. I ovo ću vam preporučiti, na mom kanalu ima nekoliko video zapisa pravljenje paste za zube sa drugim sastojcima. I kada je koristite umjereno, imate nevjerojatnu perspektivu. Ajde, molim vas, potražite na mom kanalu recepte za paste za zube koje vam rade izbijeljivanje zubi. Soda bikarbona se može koristiti umjereno i najčešće recimo 2 do 3 puta tjedno. U kombinaciji sa kokosovim uljem, sa određenim eteričnim uljima, imate nevjerojatnu situaciju pravljenja prirodnih pasti kojom djeluju protiv karijesa, osvježavaju dah, uklanjaju zubni kamenac i mnogo toga. Dakle, soda bikarbona za oralnu šupljinu je izvanredno dobra. A soda bikarbona za čišćenje. Soda bikarbona je neizostrano sredstvo za čišćenje i zaslužuje svoje mjesto u svakome domu. Kako napraviti osnovno sredstvo za čišćenje sa sodom bikarbonom? Stavite 2,5 šalice tople vode u veliku posudu i u nju umiješajte žlicu veliku sode bikarbone, pa u tu mješavinu dodaj svoj omiljeni deterđent za posuđe, otprilike 2 doze. Ako ovoj mješavini dodaš pola šalice alkoholnog ili jabučnog octa ili iscijeđeni sok od limuna, dobit ćeš ekstra snažnu tekućinu za čišćenje. Jeste li znali da sodom bikarbonom možete očistiti i perilicu posuđa i tako spriječiti eventualno neugodne mirise iz perilice posuđa? Kako? Pa vrlo jednostavno, posudu za deterđent u perilici posuđa napunite sa sodom bikarbonom i uključi ispiranje. Također svoj hladnjak ili zamrživač možete iznutra i izvana oprati osnovnom tekućinom za čišćenje, pa i isprati sa čistom vodom. Tako će i za čišćenje ostati sasvim ugodan miris, što zapravo nećete vjerovati. Soda bikarbona može biti umirujuće sredstvo za kožu kod uboda insekata. Napravite pastu miješajući sodu bikarbonu s vodom i jednostavno nanesite na ubode insekata kako bi ublažili svrbež. Pomaže kod manjih iritacija kože, uključujući svrbež i iritaciju kože uzrokovane otrovnim bršljavom. Može biti prirodno sredstvo za čišćenje ruku. Da biste očistili prljavštine i mirise, pomiješajte sodu bikarbonu s toplom vodom i utrljajte ju na ruke. Ovo prirodno sredstvo za čišćenje ruku ostavit će vaše ruke čiste i mekane. Sredstvo za čišćenje lonaca i tava. Soda bikarbona može se koristiti ručno za pranje lonaca i tava, a neće naštetiti nikako. Samo ih pustite da se natapaju sodi bikarboni i vodi otprilike 15 do 20 minuta. Masnoća i hrana će apsolutno ispasti, što zapravo nećete vjerovati. Dakle, čišćenje tava u kućanstvu je izvanredna situacija. Ono što je još preporučeno, moji dragi gledatelji, sodu bikarbonu možete koristiti kao sredstvo za čišćenje voća i povrća. Nažalost, ovo voće i povrće koje mi danas kupujemo u trgovinama, na dućanima, često je puno tih herbicida, pesticida. Njih najveće u koncentraciji nekako u toj koži, u gornjem sloju, gdje se zapravo najviše i špricaju. Međutim, moja osobna preporuka je da uvijek voće i povrće operete temeljito, a možete oprati i otapati otopini sode bikarbone. Ono što možete reći, očistite voće i povrće tako da dodajete jednu malu žlicu sode bikarbone u 30 ml vode. Promiješajte i dodajte voće ili povrće. Ostavite voće ili povrće nekoliko minuta i onda sve dobro isperite. Za veće količine voća i povrća samo napravite smjes u većim dozama. Na ovaj način čistite namirnice od bakterija, virusa i drugih nečistoća. Sredstvo za čišćenje pečnice. Nemojte koristiti štetne kemikalije za čišćenje pečnice. Umjesto toga samo dodajte žlicu sode bikarbone vlažnoj krpi i ova kombinacija će lako obrisati hranu i masnoće. Možete ga koristiti kao čistač odvoda. Promiješajte sodu bikarbonu i ocet kako biste stvorili vlastiti čistač odvoda. Mješavina octa i sode bikarbone mnogo je sigurnije od štetnih kemikalija koje obično koristite za čišćenje odvoda. Ostavite mješavinu u odvodu 15 minuta, a zatim isperite vrućom vodom. Osvježivač ormara. Da biste osvježili ormar, stavite kutiju ili šalicu sode bikarbona unutar ormana. Možete u mješavinu dodati malo eteričnog ulja lavande, limuna, pomiješajte kako bi vaš ormar mirisao čisto i svježe. Evo, jeste ikad čuli, moji dragi gledatelji, uzmete u jednu posudu, stavite sode bikarbone, nakapate
nešto eteričnih kapi kojih obožavate, limun, naranđa, ne znam, ylang, lijepo promišljate, samo stavite u ormar i svaki puta kada otvorite vaš ormar, možete čak, ne znam, ormari za cipele i slično, imat ćete svježi miris i uklonit će neugodne mirise. Ovo je nešto u najkraćim crtama da znate kako možete koristiti sodu bikarbonu za zdravlje, u kućanstvu i slično. Međutim, jako su bitne informacije tko ne smije i kako ne smijete zapravo koristiti sodu bikarbonu. Kada se soda bikarbona ne smije uzimati? Prije svega, dugotrajno konzumiranje se ne preporuča. Ukoliko počinjete uzimati sodu bikarbonu na usta, obavezno počnite sa maksimalnom dnevnom dozom od pola male žlice u 200 ml vode. Ako situacija je u redu, nakon recimo 7 dana možete povećati dnevnu dozu na maksimalno 1,5 male žlice dnevno. I pošto soda bikarbona ima velike količine sole, veliku pozornost morate obratiti svi koji imate srčane bolesti i visoki krvni tlak. Jeste čuli, dragi moji gledatelji? Soda bikarbona je krcata sa solju. Enormno i nenormalno konzumiranje sode bikarbona i vode ili kako god značajno može utjecati ne samo na srce i na visoki krvni tlak, nego i na one lijekove koje pijete redovito. I jako vodite računa, neumjereno korištenje sode bikarbone može negativno utjecati na bubrege. To je jako, jako bitno za reći. Kod blažih situacija sa bubrezima soda bikarbona može pomoći. Međutim, prekomjerni unos sode bikarbone može oštetiti bubrege. Kada ga uzimate interno, izbjegavajte uzimanje smjese sode bikarbone i vode u kojoj soda bikarbona nije potpuno otopljena. Previše sode bikarbone može poremetiti acido-baznu ravnotežu u tijelu, što dovodi do mučnine, povraćanja i bolova u trbuhu. Rijetki slučajevi predoziranja sodom bikarbonom dovode do napadaja kome i smrti. Sadrži natrij otprilike 1250 mg u jednoj žličici, pa su velike doze nisu sigurne. Visoke doze mogu povisiti visoki krvni tlak, uzrokovati oticanje tijela, preopteretiti cirkulaciju i puno toga. Ako imate edeme, bolesti jetre, bolesti bubrega, visoki krvni tlak, trebali biste izbjegavati interno uzimanje. Također bi trebali se suzdržati nakon konzumiranja ako ste trudni ili dojite. Ako pijete, naravno, lijekove, za Boga miloga, morate se posavjetiti s vašim liječnicima. Rekao sam puno puta i svih ovih silnih godina i mojim pacijentima i svima vama koji me pratite. Neumjereno, neprimjereno, bez ikakvog vodstva, bilo koji prirodni lijek kada uzimate može vam naškoditi. Zato vam treba stručno vođeno liječenje. I nažalost niste sposobni kao što... ja u 25 godina u svojoj ordinaciji nisam susreo jednu osobu koja išta zna o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. A znate koliko sam puta čuo da kažu mi to sve znamo, samo imamo 10 bolesti. Pijemo 10 lijekova dnevno, imamo 10 bolesti i onda uzimam sodu bikarbonu i ne znam šta god. Stručno vođenje liječenja je kručno. Kako vi to nikada nećete dobiti, onda se jadni morate truditi sami sebi pomoći, jer imate jako malo vjere i povjerenja u standardno zdravstvo. Ako išta trebate znati i što vam preporučio, ključ u svemu vam je edukacija. Kada pročitate jednu knjigu, bit ćete pametniji. Kada pročitate 10 knjiga, bit ćete još pametniji. Kada pročitate 500 knjiga, bit ćete prilično pametniji i onda možete sami odlučivati što je, recimo, zdrav način života i prirodni lijekove ako vas interesira ovog tipa. Jeste mi čuli, moji dragi gledatelji? Edukacija, vođeno liječenje uz stručnjake, onda ćete si pomoći. Neumjereno konzumiranje čak i sode bikarbona može naškoditi. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.